Today we are learning Serbian through a story in which we will first listen and then repeat what is said. Danas učimo srpski jezik kroz jednu priču u kojoj ćemo prvo slušati, a zatim ponavljati izgovoreno. Mala Maša je živjela u malom selu, okružena livadama i šumama. Danas je predivan dan za igru, pomisli Maša dok trči kroz polje. Dok je trčala, Maša je pronašla stari, misteriozni ključ. Ovaj ključ sigurno otvara neka tajna vrata, pomisli Maša uzbuđeno. Maša pokušava da pronađe vrata koja ključ otvara, ali se suočava sa gustim šipražjem. Moram naći način da prođem kroz ovo, reče Maša odlučno. Iznenada, mali zec po imenu Zoki iskoči iz grma. Ja znam put do tajnih vrata, reče Zoki veselo. Maša i Zoki stižu do predivnog čarobnog vrta sa cvjetovima koji svijetle. Ovo je nevjerovatno, uzviknu Maša oduševljeno. U vrtu ih čeka zli čarobnjak koji čuva tajna vrata. Morate proći moj test da biste ušli, reče čarobnjak strogo. Maša koristi svoj i Zokijevu brzinu da prebrode čarobnjakov test. Uspjeli smo, viknu Maša dok vrata počinju da se otvaraju. Iza vrata, Maša pronalazi blago koje može pomoći cijelom selu. Ovo će svima donijeti sreću i radost, pomisli Maša. Maša se vraća kući sa blagom, praćena Zokijem. Svi iz sela ih dočekuju sa oduševljenjem. Maša i njeni prijatelji slave, dok zec Zoki postaje novi junak sela. Hvala ti, Zoki, reče Maša srećno, ovo je bio najbolji dan ikada. Mala Maša je živjela u malom selu, okružena livadama i šumama. Mala Maša je živjela u malom selu, okružena livadama i šumama. Danas je predivan dan za igru, pomisli Maša dok trči kroz polje. Danas je predivan dan za igru, pomisli Maša dok trči kroz polje. Dok je trčala, Maša je pronašla stari, misteriozni ključ. Dok je trčala, Maša je pronašla stari, misteriozni ključ. Ovaj ključ sigurno otvara neka tajna vrata, pomisli Maša uzbuđeno. Ovaj ključ sigurno otvara neka tajna vrata, pomisli Maša uzbuđeno. Maša pokušava da pronađe vrata koja ključ otvara, ali se suočava sa gustim šipražjem. Maša pokušava da pronađe vrata koja ključ otvara, ali se suočava sa gustim šipražjem. Moram naći način da prođem kroz ovo, reče Maša odlučno. Moram naći način da prođem kroz ovo, reče Maša odlučno. Iznenada, mali zec po imenu Zoki iskoči iz grma. Iznenada, mali zec po imenu Zoki iskoči iz grma. Ja znam put do tajnih vrata, reče Zoki veselo. Maša i Zoki stižu do predivnog čarobnog vrta sa cvjetovima koji svijetle. Maša i Zoki stižu do predivnog čarobnog vrta sa cvjetovima koji svijetle. Ovo je nevjerovatno, uzviknu Maša oduševljeno. Ovo je nevjerovatno, uzviknu Maša oduševljeno. U vrtu ih čeka zli čarobnjak koji čuva tajna vrata. U vrtu ih čeka zli čarobnjak koji čuva tajna vrata. Morate proći moj test da biste ušli, reče čarobnjak strogo. Morate proći moj test da biste ušli, reče čarobnjak strogo. Maša koristi svoj i Zokijevu brzinu da prebrode čarobnjakov test. Maša koristi svoj i Zokijevu brzinu da prebrode čarobnjakov test. Uspjeli smo, viknu Maša dok vrata počinju da se otvaraju. Uspjeli smo, viknu Maša dok vrata počinju da se otvaraju. Iza vrata, Maša pronalazi blago koje može pomoći cijelom selu. Iza vrata, Maša pronalazi blago koje može pomoći cijelom selu. Ovo će svima donijeti sreću i radost, pomisli Maša.
Ovo će svima donijeti sreću i radost, pomisli Maša. Maša se vraća kući sa blagom, praćena Zokijem. Maša se vraća kući sa blagom, praćena Zokijem. Svi iz sela ih dočekuju sa oduševljenjem. Svi iz sela ih dočekuju sa oduševljenjem. Maša i njeni prijatelji slave, dok zec Zoki postaje novi junak sela. Maša i njeni prijatelji slave, dok zec Zoki postaje novi junak sela. Hvala ti, Zoki, reče Maša srećno, ovo je bio najbolji dan ikada. Riječi i izrazi. Sada učimo srpske riječi i izraze kako bi poboljšali znanje srpskog jezika. Malo selo. Mala Maša je živjela u malom selu, okružena livadama i šumama. Igra. Danas je predivan dan za igru, pomisli Maša dok trči kroz polje. Ključ. Dok je trčala, Maša je pronašla stari, misteriozni ključ. Vrat. Ovaj ključ sigurno otvara neka tajna vrata, pomisli Maša uzbuđeno. Zec. Iznenada, mali zec po imenu Zoki iskoči iz grma. Put. Ja znam put do tajnih vrata, reče Zoki veselo. Cvijet. Maša i Zoki stižu do predivnog čarobnog vrta sa cvjetovima koji svijetle. Čarobnjak. U vrtu ih čeka zli čarobnjak koji čuva tajna vrata. Brzina. Maša koristi svoj i Zokijevu brzinu da prebrode čarobnjakov test. Blago. Iza vrata, Maša pronalazi blago koje može pomoći cijelom selu. Junak. Maša i njeni prijatelji slave, dok zec Zoki postaje novi junak sela. Poslušajte još jednom priču. Mala Maša je živjela u malom selu, okružena livadama i šumama. Danas je predivan dan za igru, pomisli Maša dok trči kroz polje. Dok je trčala, Maša je pronašla stari, misteriozni ključ. Ovaj ključ sigurno otvara neka tajna vrata, pomisli Maša uzbuđeno. Maša pokušava da pronađe vrata koja ključ otvara, ali se suočava sa gustim šipražjem. Moram naći način da prođem kroz ovo, reče Maša odlučno. Iznenada, mali zec po imenu Zoki iskoči iz grma. Ja znam put do tajnih vrata, reče Zoki veselo. Maša i Zoki stižu do predivnog čarobnog vrta sa cvjetovima koji svijetle. Ovo je nevjerovatno, uzviknu Maša oduševljeno. U vrtu ih čeka zli čarobnjak koji čuva tajna vrata. Morate proći moj test da biste ušli, reče čarobnjak strogo. Maša koristi svoj i Zokijevu brzinu da prebrode čarobnjakov test. Uspjeli smo, viknu Maša dok vrata počinju da se otvaraju. Iza vrata, Maša pronalazi blago koje može pomoći cijelom selu. Ovo će svima donijeti sreću i radost, pomisli Maša. Maša se vraća kući sa blagom, praćena Zokijem. Svi iz sela ih dočekuju sa oduševljenjem. Maša i njeni prijatelji slave, dok zec Zoki postaje novi junak sela. Hvala ti, Zoki, reče Maša srećno, ovo je bio najbolji dan ikada. Čestitamo, završili smo jednu priču za danas. Nove priče dolaze uskoro. Slobodno komentarišite priču i podijelite sa drugima. Poseban fajl će biti podijeljen za nepoznate riječi. Congratulations, we've finished one story for today. New stories are coming soon. Feel free to comment on the story and share it with others. A special file will be shared for unfamiliar words. Don't forget to subscribe to the YouTube channel, like, comment, and share with others. It means a lot to me.